Tokom dana u Bosni možemo očekivati kišne padavine praćene grmljavinom, vjetar slab promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 12 do 20, na jugu zemlje do 24, a najviša dnevna i do 38 stepeni Celzijusa. Narednih dana na jugu Hercegovine je sunčano i toplo. U Bosni prije podne sunčano. Tokom dana se predviđa osvježenje u vidu kiše, ali će temperature i dalje biti itekako visoke. Toliko o vremenskim prilikama u našoj zemlji. Hvala na pažnji. Doviđenja.